Od 20 milijuna ploča, novinarka je svojevremeno prenijela glasine kako ga dio estrade smatra previše samouvjerenim. Kako samouvjeren tip? Kako to znači samouvjeren tip? Znate koji je samouvjeren tip? Koji nije napravio ništa. On je samouvjeren. I za mene stoje rezultati. Ne da me voli neko. To nije bitno. Matematika je egzaktna nauka. Nema to ja mislim. Finalni produkt svake karijere je prodaja ploče. Tako funkcioniraju i Beatlesi, i Whitney Houston, i Prince, i Willie Nelson, i Tony Bennett, i svi. Samo prodaje ploče. Po prodaji ploče zna se gdje je Mišo Kovač. Na samim početcima, dok je još sanjao o karijeri profesionalnog nogometaša, i Mišo je neke pivače promatrao iz žabje perspektive. Vice Vukov je za mene bio Monteverest. On je bio zvijezda. Danas ne znam, danas je prava nekome. Za njegovu publiku on dalje Monteverest, a za moju publiku sam ja za njega Monteverest. Sve je to relativno danas. Ali ja sam recimo na Poljani, ja sam ga gledao, jer on je bio zvijezda, pobjedio Mirno Teku Rijeke 59. godine. Ja nisam pjevao nikako, ja sam igrao nogomet. A onda su se ljudi poštivali, razumiješ li, i ubožavali su se te zvijezde. Danas to nije tako. Mnoge pjesme ovog višestrukog festivalskog pobjednika i životnog gubitnika koji i danas pjeva, bacajući u deliriji odanu publiku, traju vječno. Sve što treba jednom da se desi, kad si pustolovi lutaš svijetom. Ja imao sam sve i vidio sam sve, kako živi svijete snova. O tome kako napravi